Bog svima! Danas će nam Maja nešto reći više o dosadi. Majo, da čujemo što nam imaš za reći. Da, tako je Sara. Danas ćemo pričati o dosadi. Iako svi znamo da dosada nije baš ugodna i nekako ju sve više izbjegavamo osjetiti i bježimo na društvene mreže, što vrlo često zapravo izgleda kao samo nekako scrollanje po mobitelu. Međutim, dosada je zapravo jako dobra. Dosada nam daje mogućnost da razvijamo svoju kreativnost. Također, kada nam je dosadno, imamo se zapravo priliku baviti nekim hobijima. Možemo istraživati, učiti nešto novo. Zašto je loše dosadu rješavati scrollanjem po mobitelu i kako sve zapravo društvene mreže negativno utječu na našu psihu, o tome smo pričali u našem prošlom videu. Ovaj video je zapravo poziv vama da idući put kada osjetite dosadu, se pitate što bi sada mogli napraviti za sebe. E pa, eto, možda je to upravo trenutak u kojem se možete napokon malo posvetiti sebi, nekom hobiju koji odgađate, druženju s prijateljima ili što god. Što god da je ono za što nikako možda ne pronalazite vrijeme. A što se tiče dosade koju osjećamo dok primjerice čekamo autobus, e pa tu dosadu možete iskoristiti na način da promatrate što se događa oko vas ili da primjerice pustite mašti na volju i da vidite, gdje će vas zapravo ta mašta odvesti. Zanimljivo! Evo, vidjeli ste da i od dosade možemo imati koristi. Hvala vam što ste bili s nama i vidimo se uskoro.